Dobar dan, poštovani gledatelji u emisiji Život i zemlja Slavonsko-brodske televizije. Zadnjih dana cijelu Hrvatsku, ali posebice Slavoniju, zahvatile su niske temperature i do minus 20 stupnjeva Celzijusa. Tako smo i današnju prvu temu emisiji posvetili upravo tome. Kako se obavljaju poslovi na farmi doznaćemo u prvom dijelu emisije. A u drugom dijelu bili smo na novogodišnjoj vinkoviti gdje su ocjenjena najbolja mlada vina. Zadnjih dana nije lako na minus 20 Celzijevih stupnjeva, no najteže je zasigurno mljekarima koji svaki dan u rano jutro po velikoj hladnoći moraju obići životinje u štali. Težak je to posao koji nema dana godišnjeg odmora i bolovanja, a kojim se iz godine u godinu bavi sve manje ljudi. Bili smo na farmi obitelji Bilešić iz Donjih Crnogovaca u općini Staro Petrovo selo. Kako izgleda brinuti za više od 80 krava i bikova, svaki dan donosimo u nastavku. Ti zaledi se i ne možeš očistiti stalo, moraš upad grijat drenu. Posao na farmi nikada nestaje, pa tako ni zadnjih dana. Samo sve je teže zbog hladnoće. Sigurno nije ugodno, vidite, minus 20 nije nešto što je nepoznato, ali nastaju problemi kod vode, kod čišćenja same štale, kod mužnje. To su ogromni prostori koje je teško zagrijat i normalno unutra pada temperatura ispod nule, sve se smrzne. Iako je to teško i mukotrpno, ali sve to ide da je malo volja isplata što se tiče mlijeka i tako dalje, odnosno našeg rada. Naš rad je jako podcijenjen i to niko ne zna šta je to dok ne proba. Dižemo su po šest, već mu vam, u pet se dižemo. Prvo dolazimo, čistimo, to djubre sve možete i snimiti. Djubre se smrdilo koga je zima. Ne ide u lagunu. Pucaju lanci na skreperu, moraš odmrzavati, lupat čekićom, krampovima, nešto neopisivo. Na ovu zimu neko lin odata, kaman rat. No podnijeti ovako niske temperature bilo bi lakše, ističu Bilešići, da je cijena mlijeka na tržištu viša, a plaćanja redovitija. Plaćanja je nikada. Kasni mlijeko, kasni, svi kasne. A mi moramo sve riješiti. I struja i naše obaveze, sve moramo riješiti na vrijeme, ali to treba biti stručnjak. I još kad dođu ovakvi minusi, to je jako, jako teško raditi. Mužnja, ja i supruga i tata i mama se dijelimo svako do jednu smjenu po 3-4 sata, ako ne smrzne. Ako smrzne, bude i 4-5 sati. Voda se smrzne, đubre neće ići u lagunu, to se sve posmrzava. Krave su nervozne, smanje mlijeko isto, budu prljave, ako skreper ne ide, ne uspijemo skreper napraviti, budu prljave, tu, a voda iz dena. Voda iz dena ima tople, ali brzo se topla, ne može se zagrijati vode toliko u bojleru koliko mi možemo potroška, peremo krave. I onda je, tu nema ni bolesti, ni ništa, mora biti 24 sata na ovoj farmi. Posla u štali na minus 20 jednako je kao inače, od samoga jutra. Kad dođemo, prvo moramo osposobiti ovaj skreper što čisti štalu, da moramo ga pokrenuti jer je smrznut. To traje pola sata najmanje, poljevanje vruće vodom, grijanje brenerima. Kad očistimo štalu, kreće mužnja. Ako tamo nije ništa smrzlo, bude sve super. Inače i tamo ode pola sata, umjesto 2-3 sata što treba radiš 5-6 po ovoj zimi. Kad se pomuze, moraš dati mlijeko telcima, moraš paziti da se to mlijeko ne ohladi, jer na minus 20 sve jako brzo hladi, tako da moraš biti brz i, ne znam, malo je problem i brz kad je zima. To je najveći problem. I šta, preko dana moraš obići opet, pa onda smrzne ova pipa, smrzne ona, pukne cijev, moraš biti i majstor i ne znam, svašta nešta. Malo nezgodno. Što je problema sa mlijekom da se smrzlo možda ovih dana? Pa mlijeko se ne mora smrznuti jer ono u laktofrizu i dođe sa plus 30 u taj laktofriz i laktofriz ga ohladi na plus 4 i tako ono ostane, laktofriz je izoliran. A problem je voda. Voda za pranje izmuzišta, voda za ova što krave piju. S ove strane su termopolica, ovdje nisu. Ni problem ni s toliko ni s policama, koliko sa cijevima, cijeve smrzne. Ne popušta.
barem da jedan dan bude plus 5, pa onda može biti 2-3 minusa, pa to opet sve krene. Najgore kad nekoliko dana bude veliki minus, onda se stvarno se sve smrzne i malo je nezgodno. Bilešići na farmi imaju oko 85 muznih krava, a dnevno proizvode oko 1000 litara mlijeka. Posao nestaje ni na jedan dan. Opstanemo zato što smo uporni i što radimo. Mislim, ne znam, ovdje ne možeš reći neću ili ne da mi se ili ne znam šta. I bolestan i sva srećima nas trojica, tri brata i mama i tata su još radno sposobni, tako da to ide. Inače da nas manje ili ne znam, jer da nismo tako uporni, vjerojatno ne bi opstali kao i drugi. Dalje se nastavlja trend, sve manje muznih krava, sve manje bikova u tovu. Najčešće se ljudi okreću ili rade samo zemlju, samo ratare, ili ne rade ništa. Ne znam, odu van, koliko već ošlo u zadnjih par godina ljudi u Njemačku ili bilo koju drugu stranu zemlju. Vjerojatno im tako lakše nek krenuti ovdje nešto raditi jer je jako teško. Najveći problem je isplata. Kad kreneš od naših trgovaca koji od nas kupuju robu, od same države koja isplaćuje poticaj, nikad niš ne znaš kada će biti ni koliko će biti. Sve ide lila, niš nije ozbiljno i ne znaš šta bi rekao. Evo, prošle godine imamo novog ministra koji je iz Slavonije, iz Virovitice, najavio već neke promjene, krenulo se zapravo s nekim drugačijim pristupom prošle godine. Imate li nekako očekivanja na bolje? Pa, jedan dio poticaja je dao prošle godine i obećao je sljedeći dio poticaja dati početkom ove. A već sam u nedjelju čuo o plodovima zemlje da će to biti do kraja 6. mjeseca. Već je nešto iskreno. A što se tiče ministra, mislim da bi mogao biti dobar samo ako ga drugi puste. Ipak ne radi on to sam i ne može on dati nešto što nema. Ali očekujemo da će biti bolji nego ovi do sada. Ja ne znam zašto se ne priča, vjerojatno to nikog ne zanima. I rekao sam već jedan put, jako se slabo cijeni taj naš posao. Ja volio nekog ko to ne cijeni, odnosno jako malo ljudi to cijeni. A onaj ko ne cijeni nek dođe probat malo tu s nama biti dan, dva. Nek sam stoji iza mene na minus 20 pa će vidjeti šta je. Onaj ko je u stanu ili u kući, on ne mora ni izaći, ne ide rad. Ako ide rad, vjerojatno radi negdje gdje je toplo. A ovako na otvorenom jako malo ljudi radi, odnosno ti za poslovni ne radi. Stane i građevina, i sve stane. Svi poslovi inače koji su vani, oni stanu na minus 20, a mi radimo kao da je plus 20. Na teške uvjete za mljekare na ovim niskim temperaturama upozoravaju i iz udruge obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava Život. Oni su se susreli sa puno problema do sad, a problemi niskih temperatura im to samo još dosove. I to se događa svake godine i skrećemo pažnju na te uvjete proizvodnje koji su neljudski i koji su teško podnošljivi. A naša zajednica očito o tome ne brine i cilj nam je da ove niske temperature, koliko je god to moguće više otrezne, sve one koji se ne bave takvom proizvodnjom, a potaknu one koji se bave tom proizvodnjom da dođu u javnost, da kažu o tome što misle i kakvim uvjetima rade. Izuzetno je teško raditi na minus 20, minus 15, minus 10, ma teško je raditi na 0 stupnjeva. U štalama, u proizvodnju koje se oni bave, svinjogojci, proizvodnja mlijeka, gdje vam je voda temelj, osnova proizvodnje, a znate sami što se dogodi s vodom na 0 stupnjeva. A ovo je sad minus 20. Prema tome, izuzetno teški uvjeti proizvodnje. 10 kova nismo u toj proizvodnji u Hrvatskoj. Radi se o proizvodnji hrane, radi se o proizvodnji i o uvjetima, rekli smo tamo i onom našem dopisu i onom našem upozorenju, da su to uvjeti teži nego što je u hladnjačama u kojima se trajno čuvaju neke živežne namirnice. Na tome, ono što je još veći problem je i zdravlje samih tih ljudi na koje oni gotovo da nemaju vremena ni obazirati se, pa jednostavno dok ide. Teška situacija je, eto, mi iz Udruge obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva Hrvatski život, s obzirom da nam je to život, da od toga živimo, dužnost nam je da upozorimo javnost, pa onda evo zamolili smo i medije da prenesu da uistinu je situacija u Hrvatskoj dramatična, da je ona tragična i da je proizvodnja u Hrvatskoj ne da će stati, nego da je stala, da hrvatski narod nema svoje hrane, da je on samim tim nije suveren i nacionalno siguran, pa onda ako i mi to smijemo reći, evo hvala vam na prilici što ste nam dozvolili da i mi kažemo te globalne, teške,
surove riječi, da to ne bude samo iz ustiju političara, nego eto kreće iz ustiju nas koji živimo tim životom i upozoravamo sve one koji nam mogu pomoći u ovom trenutku da pomognu. A mi ćemo sebi odlediti kad dođe vrijeme i bojlice i vodove za vodu, ali šteta će biti uistinu velika. I to se događa svake godine kontinuirano. Trenutno proizvodimo samo polovicu potreba domaćeg tržišta mlijeka, a ostatak je iz uvoza. Situacija se, prema svim pokazateljima, neće poboljšati. Sve manje mljekara i farmi u Hrvatskoj. Danas se teško nositi, svake godine s godinom se teško nositi, sad su tu veliki problemi u svemu tome. Teško je nama kroz ovih par rečenica sve opisati. Mi smo kao udruga i ponudili program i rekli što se sve treba na toj globalnoj, na strateškoj razini u Republici Hrvatskoj promijeniti. Ali kad gledamo svako obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo ponaosob, selo u kojem oni žive, to bezživotno, besfasadno, taj prostor u kojem definitivno nije ugodno živjeti. Sigurno je da one ljude koji su danas ostali u toj proizvodnji, opstali u toj proizvodnji, da se mora drugačije gledati. Ta filozofija života u Hrvatskoj se mora promijeniti. Zajednica, da, rekli ste dobro, to već dugo traje i problemi su sve veći i veći i oni će biti sve veći i veći. Ako vi ste imali prije, ne znam, 15 godina 70.000 obiteljskih gospodarstva koji su proizvodili mlijeko, isto tako koji su se uzgajali, recimo, svinje. Danas ih imate 5-6. Napisali smo nedavno u novinama da nam je u biti od 10 prstiju na obje ruke ostao samo jedan prst s kojim smo mi danas funkcionalni. Da li to uopće možete zamisliti? Možete zamisliti u kojoj smo mi krizi, u kojoj je taj organizam, to tijelo, u kojoj je ono krizi kad može funkcionirati samo sa jednim i to krnjim prstom. To su oni ljudi koji danas proizvode hranu u Hrvatskoj. Okrenimo se prema njima, onda to je jedini izlaz. Zaboravimo, rekli smo i uvodno i u ovom trenutku i bombe i nesreće po svijetu i terorizam i politička putovanja i prepucavanja. Okrenimo se nama, samima sebi, tu gdje živimo i počnemo svojom pameću nešto raditi i stvarati. A kažem, temelj tome, fundament onoga su uistinu oni ljudi, ona obiteljska gospodarstva kojima danas gotovo da možemo i imena nabrojati u Hrvatskoj koja se tim bave, pa prema tome nije teško da shvatiti kome se danas u Hrvatskoj treba pristupiti, pomoći i organizirati. To što kažem, mi smo o tome napravili čitav program, a ova temperatura, ove niske temperature, red je da se otrijezni. U ovim trenucima, gledajte, ovo se događa svake godine, mi se za to moramo pripremiti. Danas smo mi upozorili na to i zato što je situacija izuzetno teška, znači dijete plače kad je gladno. Na tome danas smo upozorili, ali to se svake godine još jednom napominjem događa i na to mi kao zajednica moramo biti spremni. Te ljudima se može pomoći, može im se pomoći oko popravka, ja sad govorim o detaljima, oko popravka vodova koji su tu, ali to treba biti organizirana zajednica i ne trebamo samo gledati na televiziji kako se popravljaju ili će se popraviti vodovi u ne znam milijonskim gradovima, a zaboravimo na pomoć takvih istih institucija, recimo u selima, u štalama gdje nismo primijetili da se angažira zajednica da bi se popravili neki vodovi. To obično ostane onda na trošak onih kod kojih se to dogodi. A oni su danas u izuzetno teškoj situaciji. Kažem, proizvodnje tamo smo napisali. Nije to samo pitanje ovog trenutka, hladnoće, nego je to pitanje već godinama u Hrvatskoj. Niti se taj proizvod na vrijeme plati, niti se plati onoliko koliko bi trebao biti plaćen. I nije u konačnici samo pitanje cijene. Pitanje okoliša u kojem živite, znači svega onoga što život čini životom, ne? Razumijete, i organiziranost i osjetljivosti zajednice, naše probleme. Gledajte, kad evo, mi iz udruge života, neki ranije već 20 godina upućujemo na to da se kod nas nešto treba promijeniti. Mi upućujemo, mi kažemo što treba, u isto vrijeme nestaje obiteljsko gospodarstva, ali nas i dalje uvjeravaju da je to na pravom putu i dalje nas uvjeravaju da Hrvatska ima kvalitetno mlijeko, da ima ovo, ali svi zaboravimo da Hrvatska ima tek 50% svojih potreba za mlijekom, a kad imate takvu jednu zajednicu, onda ta zajednica se ne može zvati suverenom zajednicom i ne može se znati prehrambeno neovisnom. Na tome je izuzetno teška situacija. Kažemo još jednom i kažemo iz udruge Život, dajte i molimo vas, prenesite i neka uistinu ova niska temperatura ove godine se otrezni, jer će takva isto doći iduće godine i na nju se, i ona je samo simbolična, to ste primijetili u našoj poruci, ovo je određena simbolika.
jer nije kažem više da samo problem temperatura, ali dajte, neka bude nešto, nekakav okidač oko kojeg ćemo se svi zajedno okupiti, da mi znamo što treba napraviti da bi bilo bolje. Ostaje pitanje, hoće li se poražavajući statistici pridružiti i Bilešići. Nikad se ne zna, ovo niko ne cijeni. Niko ovo ne cijeni, mlijeko je, mogu reći slobodno, poništa, skuplja je voda, pol litre vode još kup 5 kuna. A mlijeko 2,20, a gdje rane da moram skupiti. To hranu cijele godine mora skupiti i da i mi uopće ranu ne kupujemo, sve s naše zemalja uradimo. A cijena je jako loša. Sad šta će biti to od tog, razmišljamo, ali ne znamo ni sami. Jer puno je tu truda uložiti, to sada to se napusti. I truda i brige, i znate kak je kad to stvaraš. To ni dobito na lotu, to smo mi stvarali, nas tri brata, tata, mama i naše supruge. A mnoge su farme ostale prazne? Pa ostale može biti danas, sutra i ova. Ko to zna? Jer ako ova politika ova krene, oni ne trebaju da, danas u Hrvatskoj ne treba ništa. Praću se od plastike svega i od vode. Malo praška, evo mlijeka. Di, djeca ova sa grada što piju mlijeko u tetrapaku, oni ne znaju šta piju. Oni piju čistu vodu, u stvari kemikali. A domaće mlijeko kad skuva, to miriši tijela kuće. Jer da se prebacimo u ratarstvo, isto ne svjetlo ruže. Ne znam šta bi čovjek radio. Jer sve proda pa otići negdje van, koji drugi. Ali to nije rješenje. Jer rekao sam im malo prije ovo, ni na lotu dobiti ovo i graditi to. I krvavo i sa suzama svakako. I puno živaca i brige. I sve dobro kad ide dobro. A telenja i to. Pa se ne more hotel pa vuc pa vak pa nak pa to je krvavo. A niko ne cijeni to. Tu mora biti 24 sata. Po noći obilazimo da nikoja tije pukla mora napraviti poplavu. I smrzne se voda i onda razbija i svašta. Srce te boli da misliš danas sutra da ovo bude sve prazno. A ako krene, možda će biti.